Amor Mašović, predsjednik državne komisije za traženje nestalih osoba, održao je danas u sali predsjedništva opštine Mostar sastanak sa roditeljima zarobljenih i nestalih sa područja kantona. Sastanku je prisustvovao i dogradonačelnik Mostara, Safet Oručević, i članovi komisije za traženje nestalih osoba u kantonu. Razgovarali smo o problemima rješavanja nestalih u ovom kantonu. Dogovoreni su konkretni zaključci koji obećavaju pomak u rješavanju pronalaženja nestalih osoba na ovom području. Ovom prilikom roditelji su upoznali gospodina Mašovića sa svim aktivnostima koje su u posljednje vrijeme preduzete na rješavanju ovog problema, a posebno sa pismima i molbama koja su upućena istaknutim funkcionerima Bosne i Hercegovine i međunarodne zajednice. Ovakvi i slični sastanci nastavit će se i dalje kako bi se u što skorije vrijeme učinio neki pomak na ovom planu i time riješila neizvjesnost.